Stari grad Krčingrad nalazi se na šumovitom poluotoku Gradina Kozjak, između Gradinskog jezera i jezera Kozjak, unutar granica javne ustanove Nacionalni park Plitvička jezera. Prirodno zaštićena uzvisina dodatno je utvrđena obrambenim zidom od cedrnih klesanaca. Južnim dijelom grada dominira trokutasta branič kula koja je branila jedini kopneni pristup gradu. Unatoč iznimnom položaju i arhitektonskom oblikovanju, zbog nedostatka sačuvanih pisanih izvora, prošlost Krčingrada gotovo je potpuno nepoznata. Na osnovi rezultata arheoloških istraživanja i interdisciplinarne kontekstualizacije poznatih povijesnih podataka moguće je njegovu izgradnju na prijelazu iz 13. u 14. stoljeće povezati s moćnom obitelji knezova Babonića. Iako su prva arheološka istraživanja starog grada Krčingrada počela još 1911. godine pod vodstvom Emila Lašovskog, radovi su nastavljeni gotovo 100 godina poslije. Tijekom 4 sezone arheoloških istraživanja 2008., 2009., 2013. i 2014. godine djelatnici Hrvatskog restauratorskog zavoda istražili su trokutastu kulu i njezin uži perimetar, a ovogodišnjim radovima istražen je cijeli južni dio grada. Arheološkim istraživanjima od 2008. do 2014. godine otkopana je trokutasta branič kula, a pronađeno je vrlo malo pokretnih arheoloških nalaza, što dodatno otežava otkrivanje prave istine o Krčingradu. Zidovi kule zatvaraju istostranični trokut unutarnje duljine 780 cm. Vanjske duljine su nešto drugačije zbog različitih debljina zida. Zidovi su debeli između 205 i 225 cm. Lica zidova zidana su od pravilnih kamena klesanaca od cedre, a unutrašnjost je ispunjena sitnim lomljenim kamenom i nekom vrstom vapnenog veziva. Objekt je očuvan u visini visokog prizemlja, a pretpostavlja se da je imao 3 do 4 kata. Ulazna vrata bila su smještena na prvom katu na sjevernoj strani kule, a u južnom i istočnom zidu napravljene su 2 strijelnice. Tokom istraživanja iskopane su znatne količine kamenih klesanaca koji će se koristiti prilikom konzerviranja Krčingrada, a za pretpostaviti je da je dobar dio kamenih klesanaca sa viših katova uslijed erozije pao u jezera. Jedan dio kamenja odnijeli su i okolni stanovnici za gradnju svojih domova. Petar Sekulić, konzervator arheolog iz Hrvatskog restauratorskog zavoda u Zagrebu. Ove 2019. godine nastavljamo arheološka istraživanja starog grada Krčingrada koji se nalazi u Nacionalnom parku Plitvička jezera. Prva istraživanja ovdje provedena su početkom 20. stoljeća od strane Emila Lašovskog koji je u 2 sezone istražio niz manjih sondi na platovu, ne bi li time potvrdio tlocrt same utvrde. Hrvatski restauratorski zavod nastavio je istraživanja 2008. i 2009. godine te 2013. i 2014. godine. Tijekom istraživanja istražena je u potpunosti trokutasta kula, trokutasta branič kula starog grada Krčingrada, te ove godine nastavljamo sa istraživanjem južnog dijela starog grada. Pretpostavljamo da je stari grad Krčingrad izgrađen negdje krajem 13. stoljeća, što nam potvrđuje i malobrojni, ali značajan pokretni arheološki materijal. Isto tako pretpostavljamo da su stari grad izgradila plemićka obitelj Babonića, koja je krajem 13. stoljeća bila najutjecajnija i najmoćnija plemićka obitelj na području srednjovjekovne Slavonije i Hrvatske.
nepoznanicu oko izgradnje i općenito doba funkcioniranja starog grada Krčingrada dodatno nam komplicira nepostojanje ikakvih sačuvanih pisanih izvora, te su zapravo većina zaključaka donesena na temelju kontekstualizacije povijesnih izvora, same pozicije i podataka koje smo dobili tijekom istraživanja. Osim samog smještaja ovog grada na ovako atraktivnoj lokaciji, njegov veliki značaj je i ova trokutasta kula koja je vrlo rijetka pojava u Europi, pogotovo u razdoblju o kojem govorimo u 13. 14. stoljeću. Našli smo na području Europe svega 3 analogije ovakvoj kuli. Od toga je najsličnija svakako stari grad Šalek u Sloveniji, koji se čak, nadamo se budućim arhivskim istraživanjima, nekako može i dovesti u vezu sa rodom Babonića. Jedna od enigmi ovog lokaliteta je li on ikad dovršen, to jest je li utvrda ikada bila funkcionalna ili je jednostavno prekinuta gradnja zbog nekakvih političkih ili gospodarskih razloga. Moje ime je Karla Genda, studentica sam arheologije i povijesti i jedna sam od sudionika arheološkog iskopavanja koje se odvija na starom gradu Krčingradu. Velika je čast zapravo biti dio ove ekipe jer ovdje kao što vidimo ova utvrda, to jest ova trokutasta Branič kula je zaista jedinstvena u Europi i velika mi je čast biti jedna od onih koji će istraživati i nadam se da ćemo putem arheoloških istraživanja koje će se odvijati još ovaj i sljedeći tjedan, da ćemo otkriti nekakve nalaze koji će nam pomoći da razotkrijemo nekako tu misteriju koja se obavija oko ove kule, jer iako je ona tu, mi nemamo nikakvih pisanih dokumenata, nemamo mnogo ni nalaza, tako da još nam preostaje da zapravo razotkrijemo povijest i da otkrijemo što ova kula još krije u sebi, a to će se putem arheoloških istraživanja sve otkriti. Htjela bih još dodati da sam posebno uzbuđena oko ovog terena i lokaliteta, ne samo zato jer je to jedan od 4 ovakva lokaliteta u Europi, nego zato i što se lokalitet nalazi na Plitvičkim jezerima na kojima do sad nikad nisam bila i jedva čekam malo razgledati okolo da se upoznam kako sa utvrdom, tako i sa Plitvičkim jezerima i da se upoznam sa ljepotama naše domovine i kakvu sve imamo kulturnu baštinu i kakve sve divne ljepote i krasote imamo u državi. Nakon prvog i uspješnog tjedna arheoloških istraživanja 2019. godine dobili smo jako puno zanimljivih novih spoznaja o samom izgledu, a bogami i o gradnji, to jest o izvedbi ovog južnog dijela starog grada Krčingrada. Kao što možete vidjeti iza mene, jedna zanimljiva spoznaja je da su graditelji ove utvrde koristili sedru, odnosno materijal koji je u podlozi ovog cijelog poluotoka.
Dakle, na licu mjesta su klesali građevinski materijal za izgradnju kule i vanjskih zidova. Na jednom mjestu, to kasnije ćete vidjeti, se vide čak i tragovi nedovršenog klesanca u sedrenoj podlozi. Ove godine smo već sada potvrdili tlocrtnu dispoziciju ovog južnog dijela Starog grada, koji je zatvoren sa jednim pravokutni završetak koji štiti prilaz sa jedine kopnene strane s kojom se moglo prići gradu. Debljina zidova je, za sada nam djeluje nekih oko 1,5 m širine, a sačuvana visina je, kao što možete vidjeti, sa vanjske strane nekih do 2 metra sačuvana. Sama kula, ovogodišnjim istraživanjima dokumentirali smo temeljnu stopu, odnosno razinu na kojoj su počeli graditi kulu. I sada smo zapravo otvorena i dokumentirana potpuna njena visina, sačuvana od temelja do ovoga što nam je ostalo. Evo, do mene možete vidjeti ostatke vanjskog obrambenog zida Starog grada Krčingrada. U ovoj fazi još je to, ajmo reći, u radnoj fazi. Zidove još je potrebno očistiti i onda će biti ih moguće dokumentirati. Sa ovogodišnjim istraživanjem zapravo će cijeli južni dio Starog grada se zatvoriti u jednu smislenu cjelinu koja tek sad odaje dojam da je ovdje riječ o srednjovjekovnom gradu sa trokutastom kulom, što je do sada bilo teško razaznati prije istraživanja u prirodnim, s obzirom na urušenje i šumski humus i ostale nataloženu zemlju preko samih struktura. U sljedećem tjednu nam je plan dovršiti istraživanje južnog dijela grada i definirati istočni vanjski obrambeni zid ovog južnog dijela platoa, kojim će zapravo onda ovogodišnji radovi biti završeni i ovaj dio grada će biti spreman za početak konzervatorskih, restauratorskih, građevinskih radova na sanaciji same kule i vanjskog obrambenog zida, i kroz koju godinu, ovisi naravno o dinamici radova, očekujemo da se već može početi sa prezentacijom samog lokaliteta posjetiteljima. Upravo dovršena arheološka istraživanja Starog grada Krčingrada 2019. godine donijela su mnoge zanimljive spoznaje o samoj utvrdi. Prije svega dobili smo širu sliku južnog dijela Starog grada, potvrdili tlocrtnu dispoziciju samog južnog dijela grada. Vrlo je zanimljivo da smo našli potvrdu sustavnog razgrađivanja srednjovjekovnih zidova, vjerojatno kroz cijelu povijest, uključujući i 20. stoljeće. Vama s desne strane možete vidjeti ostatak sonde koju je Emil Lašovski iskopao 1912. koje je zid bio sačuvan, a s obzirom da je ostalo to otvoreno, s vremenom je raznesen, odnosno razgrađen. Vjerojatno lokalno stanovništvo je odvuklo kamenje i koristilo u sekundarnu svrhu. Isto tako možete vidjeti, ja sad stojim na zidu koji je 1912. isto tako bio potpuno sačuvan i koji se pružao od kuta kule do vanjskog obrambenog zida Starog grada. Možete sami vidjeti da je ostatak zida, odnosno zid ostao sačuvan samo u najnižoj razini, budući da je razgrađen tokom 20. stoljeća. Isto tako vidimo na većim dijelu vanjskog obrambenog zida tragove vađenja klesanaca, odnosno akcija
prema zapisima austrijske vojske koja je tokom 18. i 19. stoljeća za gradnju utvrda prema Osmanskom carstvu koristila klesance upravo s ove pozicije. I to možemo vidjeti budući da svi zidovi većinom imaju samo središnji dio, dok su lica koja su bila izgrađena od klesanaca odnesena. Ovogodišnjim istraživanjima prikupljena je manja količina pokretnih arheoloških nalaza koji prema svemu sudeći ukazuju da je riječ o nalazima koji se mogu datirati u razdoblje kasnog 13. odnosno 14. stoljeća. Isto tako pronađeno je od zanimljivih stvari svakako tragovi klesanja stijene, odnosno podloge na kojem je sam stari grad izgrađen. Planiramo, odnosno nadamo se nastavku arheoloških istraživanja iduće godine, prilikom čega bi pokušali, odnosno definirali vanjske obrambene zidove u potpunosti na južnom dijelu grada, te istražili još prostor sjeverno od trokutaste braničke kule Krčingrada.